sastanka i krenuo na teren kako bi se i sam suočio s posljedicama sinoćnjeg požara. Fronta požara od Omiša do Splita bila je duga oko 18 km, a prema drugim procjenama zahvaćena je površina od 4500 hektara maslina, borove šume, niskog rastlinja i trave. Neki dijelovi zahvaćeni vatrom još su postavljaju, a cisterne s vodom za piće za stanovnike Žrnovnice i Sitnog Donja postavljene su ispred zgrade mjesnog odbora. Opskrba električnom energijom za istanje.